Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na nastavni sat hrvatskoga jezika u trećem razredu. Sokrat, filozof iz doba antike, rekao je kako se čovjek poznaje po govoru. Također nas je svojim filozofskim stavom poticao na borbu za pravdu i dostojanstvo. Međutim, koliko je danas važno biti dobar govornik, ali se u svom javnom govorenju zauzimati za ljudska prava i biti pozitivan? U današnjoj video lekciji upravo ćemo promišljati o vrijednostima suvremene žene koja postiže uspjeh i ugled u društvu i njezinoj ravnopravnosti s muškim spolom. Također ćemo istaknuti važnost dobrog javnog govorenja. Danas ćete promišljati o karakteristikama i vrijednostima suvremene žene. Iznosit ćete zaključke o ženskoj emancipaciji i ravnopravnosti u društvu na temelju pročitanoga teksta i osobnih stavova. Prisjetit ćete se strukture i obilježja javnog govora, a dobit ćete i zadatak sastaviti tematski javni govor prema zadanim smjernicama. Također ćete moći procijeniti svoje govorničke vještine služeći se listom za samoprocjenu. Za praćenje video lekcije pripremite pribor za pisanje, bilježnicu i računalo s pristupom internetu. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, ponovno preslušali sadržaje ili ih zapisali, a zatim ga možete ponovno pokrenuti. Usporedite citate s obzirom na temu osviještenosti žene u društvu. Pročitat ćemo dva teksta. Prvi tekst pripada dijelu Nora Henrika Ibsena i riječ je o Torvaldovom monologu, dok drugi tekst pripada Eleanor Roosevelt, aktivistici za prava čovjeka. Prvi tekst. Muškarcu je neopisivo ugodno i pruža mu zadovoljstvo kad zna da je oprostio svojoj ženi, da je oprostio iskreno i od svega srca. Tako ona u dvostrukom smislu postaje njegovom svojinom. Kao da ju je ponovno vratio u svijet. I ona je sada u neku ruku postala i njegovom ženom i njegovim djetetom. Takva ćeš i ti postati za mene, ti moje malo, zbunjeno i bespomoćno stvorenje. Ne plaši se ni zbog čega, Nora. Samo mi budi iskrena, pa ću ti tako postati i tvoja volja i tvoja savjest. Drugi tekst. Ja ne mogu u bilo kojoj dobi biti zadovoljna i zauzeti svoje mjesto uz kamin i jednostavno gledati. Život treba živjeti. Znatiželja se mora održati na životu. Osoba nikada ne bi smjela iz bilo kojeg razloga okrenuti leđa životu. Što zaključujemo s obzirom na ova dva teksta? Kakva je to bila nekadašnja, a kakva današnja žena? Ako pogledamo ključne riječi svakoga teksta, zaključujemo da je žena u doba Henrika Ibsena bila muškarčeva svojina, ona je bila njegovo dijete i bespomoćno stvorenje, te je muškarac morao odražavati njezinu volju i njezinu savjest. U drugom citatu vidimo drugačiji položaj žene. Život treba živjeti, znatiželja se mora odražavati u životu, ona ne može biti zadovoljna i zauzeti svoje mjesto uz kamin. Nakon usporedbe prethodnih citata, razmislite o tome koje bi karakteristike trebala posjedovati uspješna žena u 21. stoljeću. Nakratko zaustavite video zapis i zabilježite te karakteristike. Vjerujem da se u škrinjici osobnih vrijednosti žene u 21. stoljeću nalaze sljedeće osobine. Obrazovanost i stručno usavršavanje. Upornost, hrabrost, samostalnost. Napredovanje u karijeri i ekonomska neovisnost. Briga o svom fizičkom i mentalnom zdravlju. Svijest o vlastitoj vrijednosti i ulozi u društvu. Te neizostavna briga o obitelji i bližnjima. Usporedimo značenje pojmova usko povezanih sa ženskim pravima. Emancipacija i feminizam. Emancipacija je proces i rezultat emancipiranja, odnosno oslobođenje od zavisnosti, podčinjenosti i ugnjetavanja, dok je feminizam zagovaranje političke, društvene i ekonomske ravnopravnosti žena i muškaraca.
Jesu li žene u 21. stoljeću ravnopravne s muškarcima ili su rodno diskriminirane? Istražite. Pojam ženske ravnopravnosti istražit ćete čitajući tekst na sljedećoj poveznici. Riječ je o vijesti. Nakon što pročitate pažljivo zadani tekst, odgovorit ćete na sljedeća pitanja. Prvo pitanje. Izdvojite tri ključne razlike u ravnopravnosti između muškarca i žena koje se navode u tekstu. Drugo pitanje. Što je uzrok nejednakosti u plaćama? Treće pitanje. Objasnite svojim riječima izraz efekt staklenog stropa. Četvrto pitanje. Koje institucije nedostaju u Hrvatskoj s obzirom na sve veći broj nasilja prema ženama? Peto pitanje. Predvidite kakve sve negativne posljedice u društvu može izazvati stav da muškarac mora imati vodeću ulogu u odnosu na ženu. Šesto. Izrecite i obrazložite svoj stav o statističkim podacima povezanim s obiteljskim nasiljem u Hrvatskoj. Sedmo pitanje sastoji se od dvaju dijelova. U prvom dijelu pitanja trebate odgovoriti slažete li se s tvrdnjom da bi postizanje ravnopravnosti između muškaraca i žena trebao biti jedan od strateških ciljeva suvremenog društva. Odgovorite s da ili ne. U drugom dijelu zadatka, pod B, argumentirajte svoj stav tako što ćete uzeti u obzir podatke iz teksta, svoju opću informiranost, ili osobno životno iskustvo. Usporedite svoje odgovore. Vjerujem da ste zaključili kako su tri ključne razlike u ravnopravnosti to da su žene manje plaćene od muškaraca, imaju nižu prosječnu mirovinu i podvrgnute su različitim oblicima nasilja. Vjerujem da ste u tekstu zapazili kako je uzrok nejednakosti u plaćama to što se žene teže zapošljavaju, rade u slabije plaćenim sektorima i otežano napreduju. Zanimljiv je bio izraz efekt staklenog stropa. To znači da žene imaju teži put kako bi dosegle jednak status kao i muškarci s istim obrazovanjem u određenoj tvrtki. I institucije koje nedostaju za rješavanje gorućih pitanja su centri za žrtve nasilja. Peto, šesto i sedmo pitanje zahtijevalo je od vas izvođenje zaključaka, subjektivno mišljenje i argumentaciju stava. Usporedite svoje odgovore s odgovorima razrednog kolege. Razmijenite svoja mišljenja. Provjerite jeste li se tijekom odgovaranja na pitanja pridržavali navedenih odrednica. Pod A. Pažljivo sam pročitao tekst. Pod B. Iznosio sam osobni stav. Pod C. Tvrdnje sam dokazivao argumentima i pod D navodio sam primjere. Razmislite o sljedećim tvrdnjama i napišite svoj stav. Smatrate li da je potrebno javno govoriti i raspravljati o ženskoj ravnopravnosti u društvu? Da ili ne? Obrazložite svoj stav. Ako se pak javno govori, smatrate li da se trebamo pridržavati Ciceronova citata? Od govornika se pak traži oštrumlje dijalektičara, misli filozofa, riječi gotovo kao pjesnika, pamćenje odvjetnika, glas tragičara, gestikulacija gotovo kao najboljih glumaca. Zato se u ljudskom rodu ne može naći ništa rjeđe od savršena govornika. Slažete li se s tim citatom? Da ili ne? Obrazložite svoj stav. Vaš je zadatak pripremiti javni govor služeći se navedenim smjernicama. U prethodnim video lekcijama upoznali ste se sa osnovnim odrednicama i strukturom javnog govora. Kroz navedene smjernice prisjetit ćemo se obilježja dobrog javnog govora. Naslov javnog govora neka bude Glas žena u 21. stoljeću. Svaki javni govor treba imati svoju namjenu. Vaš zadatak je informirati svoje vršnjake iz razrednog odjela o ženskoj osobi 21. stoljeća o čijim se vrijednostima i uspjehu treba čuti. Također, uvjerite slušače
u ispravnost svojih argumenata i potaknite ih na promišljanje o ženskoj emancipaciji. Odaberite ženu iz suvremenog društva koju smatrate uspješnom i vrijednom. To može biti osoba iz područja sporta, glazbe, politike, kulture, promicanja ljudskih prava i sl. Netko tko se vama posebno sviđa i osoba koju smatrate vrijednom. Nakon što ju odaberete, izradite bilješke o njezinu životopisu i radu služeći se različitim izvorima. Nakon što ste pripremili dobre bilješke, red dolazi na pisanje javnog govora. Tijekom pisanja javnog govora slijedite temeljna kompozicijska pravila. Svaki javni govor mora imati svoj uvod, središnji dio i zaključak. Tvrdnje potkrepljujte argumentima i zanimljivim primjerima. Izrazite se sažeto i jasno. Te se pridržavajte pravopisnih i gramatičkih pravila. U uvodnom dijelu predstavite se publici i pridobite njezinu naklonost, te najavite o čemu ćete govoriti. U središnjem dijelu, odnosno u svom izlaganju, navedite tri ključne tvrdnje koje ćete dokazati argumentima i zanimljivim primjerima. I u zaključku izrazite sažetak onoga o čemu ste govorili. Važno je uputiti publici poziv na prihvaćanje vaših misli i ideja. Svoj javni govor efektno završite. Neka to bude neka jaka rečenica, zanimljiva sentencija i sl. Na kraju iskažite poštovanje prema svojoj publici te joj zahvalite na strpljenju i pozornosti. Tijekom izricanja javnog govora rukovodite se zadanim smjernicama. Budite dovoljno glasni i razgovjetni. Nemojte brzati. S publikom održavajte kontakt očima i prikladno se služite drugim oblicima neverbalne komunikacije, što znači da ćete povremeno upotrijebiti gestikulaciju ili se nasmiješiti. Također, istaknite pojedine dijelove jačinom glasa i intonacijom. Nadalje, vrijeme za izricanje javnog govora neka bude od 2 do 4 minute. Uvježbajte svoj javni govor na način da ćete snimiti svoj govor s pomoću nekog od digitalnih alata. Procijenite ovladanost svojim govorom služeći se listom za samoprocjenu. Preporuka je da surađujete s razrednim kolegom te da međusobno poslušate svoje govore i kritički se osvrnete na njih. Proučite savjete za pripremu i izricanje javnog govora. Vjerujem da će vam pomoći u vašoj pripremi i izvedbi. Pripremite se za javni govor, jer dobra priprema ključ je svakoga uspjeha. Tremu ima svatko, ali zamislite sebe pri izricanju govora kao uspješnog predavača. Zamislite svoju publiku koja vas pažljivo sluša i vjeruje u vaše ideje. Govor ne čitajte i naučite ga na pamet, već zapamtite tekst toliko da ga možete dobro govoriti služeći sa bilješkama. Kratite govor umjesto da brzate, ali ne izostavljajte primjere. Publici se obratite srdačno i s poštovanjem. Uvijek je važno poštovati vlastitu publiku. Služite se neverbalnom komunikacijom. Razmišljajte o publici kojoj je govor namijenjen. Prije pisanja govora ispitajte njihove interese, dob, profesiju i sl. To će vam olakšati vaše sastavljanje govora. I za kraj zapamtite da uvjeriti druge možete u ono u što i sami vjerujete. I zato je uvijek važno nastupati u skladu sa svojim vlastitim uvjerenjima. Nakon što ste snimili svoj javni govor, procijenite svoje govorničke vještine služeći se listom za samoprocjenu. Budite samokritični. Promotrite jeste li u uvodnom dijelu teksta pozdravili publiku, predstavili se i naveli temu govora. Također je važno u svoj govor uvrstiti za dobivanje naklonosti publike. Jeste li ispričali zanimljivost povezanu s temom, prikladnu šalu, izrazili poštovanje prema svojim slušačima. Važno je imati dobar odnos prema publici te se koristiti neverbalnom komunikacijom. Provjerite jeste li gledali u publiku,
Poneke riječi naglašavali bojom glasa, izrazom lica i pokretima ruku. Procijenite način svoga govora. Jeste li govorili dovoljno razgovjetno, glasno te primjerenom brzinom? Potrebno je važne dijelove teksta istaknuti jačinom i intonacijom. Također je važno govoriti u skladu s pravilima standardnog jezika. Provjerite jeste li se koristili dijalektizmima, žargonizmima i poštapalicama koje je naravno potrebno izbjegavati. Provjerite sadrži li vaš govor sva tri kompozicijska dijela, uvod, središnji dio i zaključak, te jesu li ta tri kompozicijska dijela međusobno povezana. Također provjerite jeste li dobro ovladali svojim govorom, odnosno tijekom izricanja govora niste čitali tekst u potpunosti, već vam je samo služio kao podsjetnik. Također provjerite jeste li svoje tvrdnje potkrijepili dokazima i zanimljivim primjerima. I na kraju, jeste li saželi svoj govor i završili ga dojmljivom porukom? Neizostavno je zahvaliti svojoj publici na pozornosti i slušanju. Dragi učenici, došli smo do kraja današnje video lekcije. Želim vam puno uspjeha u sastavljanju vašeg javnog govorenja i zapamtite, dobrim govornikom postaje se upornim vježbanjem i radom. A govoriti je lako kad se ima što za reći. Lijep pozdrav!